or may not have won the competition, but she did win over this audience here tonight. One of her fans telling me that he really appreciated what he called her beautiful and sincere tribute to Arabic music. The show's judges agreed. Lebanese superstar singer Najwa Karam told me she appreciated Jennifer's unique ability to bridge East and West through song. Jennifer's achievement is something that's made me very happy. It shows music is universal. When it comes to the arts, there are no barriers between us and any other people in the world. If language separates us, music unifies us. Istoka, najveća arapska estradna zvijezda snimala je svoj spot upravo ovdje u Dubrovniku na ovom prekrasnom stradunu i evo, mislim da su uživali, kao što ćete saznati i vidjeti kako je to bilo iz priče naše kolegice Sande Dičak. Libanonska pjevačica Najwa Karam, najveća glazbena zvijezda Bliskog istoka koja je prodala više od 60 milijuna ploča širom svijeta, poznata je i kao modna ikona arapskog svijeta. Svojom pojavom unijela je promjenu na glazbenu scenu Libanona, spajajući suvremeno i tradicionalno. Zato se u arapskom svijetu s nestrpljenjem očekuje njezin novi spot koji ovih dana snima u Dubrovniku. Ovo je predivna zemlja, predivni pogledi se pružaju gdje god se okrenete. Vrlo dragi, gostoljubljivi ljudi i vrlo mi je drago da smo ove godine odlučili snimati ovdje. Mislim da je ovo najbolje mjesto koje smo u Hrvatskoj mogli izabrati. Alan Blažević, naš model koji živi u Parizu, u spotu glumi bogataša u kojeg se Najwa kao sirotica zaljubi i priča naravno završava sretno. Za razliku od europskih spotova, priznaje, nešto novo i prilično neobično. Ovo je kao neka ljubavna priča, ali je to sve izuzetno nevino. Minimalistični izrazi, pogled, niti dodir i tako dalje. Tako da je interesantno s koliko malo možeš iskazati koliko puno. I oni se tim metaforičnim izrazima, znači motorike, služe i kažem, pomalo neobično, ali interesantno, da. Najwa Karam, najveća glazbena zvijezda istoka, stigla je na prijedlog producenata koji su u Dubrovniku vidjeli ne samo idealno mjesto za snimanje spota, nego i još prilično nepoznato mjesto za njezinu publiku. Kad vidi ovaj spot, ljudi će vidjeti i ovu zemlju, otkriti ono što ja otkrivam sada. Kad vide, možda će poželjeti doći ovdje. Ja sam tu sad, nažalost, poslom, ali se već sljedeći tjedan namjeravam vratiti ovdje na odmor. Drago je što će spotom koji snima ljepotu Dubrovnika približiti svojoj publici, a ona nije mala.